Pozdrav ekipa, evo proljeće nam lagano stiže, zumbuli procvjetali, vočke samo što nisu. Evo danas smo bili malo u šopingu, pa smo kupili za svaki slučaj vodenu pumpu za malog ferka koja je proizvedena u Hrvatskoj, ne biste vjerovali, ima 2 godine garanciju, crijeva za rashladni sistem, jel? I tu imamo jedno crijevo za Johana, jer nam je tam počelo na 66-30 nešto slinit, pa to moramo promijeniti. I tu imamo rezervne dizne, pošto ih tata voli sjebat. I tu imamo cijeli jedan ventil koji je tata isto strgo, pa to moramo zamijeniti sad, jer uskoro nam kreće prskanje žitarica. Jer polako kreće bolest. A evo tu imamo jedan kardan od mikserice kojem je otišao križ kardana i ovo uho, ne znam nija kako se to desilo baš, ali ajde. Ovo uho je dobro, makar je tu zguljeno jer on se vrti. A evo tu smo kupili novi križ i novo uho. Lagano. Koja je cijena? 1.000.000 eura. Azaz. Ne znam koja je cijena. Ja sam gledao druge stvari dok je tata to rješavao na blagajni. Evo da vas Koda još pozdravi za kraj. Pozdravi svoje vjerne fanove Koda. Pozdravi ih. Daj šapu. Bok.